Klima na Zemlji nikad nije bila stabilna. Već tisućljećima prirodno evoluira. Promjene su prespore da bi ih čovjek u svom životnom vijeku mogao zamijetiti. No aktualno je globalno zagrijavanje brzinom i opsegom poprimilo dosad neviđene razmjere, te iz godine u godinu sve više osjećamo njegove posljedice u svakodnevnom životu. Ovakvo ubrzanje klimatskih promjena bez presedana počelo se događati krajem 20. stoljeća i nastavit će se bar do 2050. godine. Znamo da je sadašnje znatno povećanje zemljine temperature izravna posljedica stakleničkih plinova, koje proizvode ljudske aktivnosti poput industrije, prometa i poljoprivrede. Više ne možemo poduzeti ništa u vezi s dosadašnjim emisijama plinova koje su dovele do poremećaja koje danas vidimo. Ali smanjimo li sada emisije stakleničkih plinova, još možemo pozitivno utjecati na buduću klimu na Zemlji. Upravo je to cilj mjera koje su poduzele svjetske nacije nakon Pariškog sporazuma, čiji je cilj ublažavanje posljedica klimatskih promjena i stabilizacija povećanja globalnog zagrijavanja na manje od 2 stupnja Celzijeva umjesto da prijeđe 4 stupnja Celzijeva, što će se dogoditi ako s mjesta zajednički ne reagiramo. No ako se promjene nastave ovim tempom, gruba skica klimatskog scenarija koji nas očekuje 2050. već se jasno ocrtava. Iako su klimatske promjene globalni fenomen, nisu homogene i njihove posljedice nisu iste svugdje na svijetu. Zato klimatolozi danas razvijaju ciljane metode i modele s pomoću kojih mogu dobiti precizne i lokalizirane projekcije za određena područja na svijetu. S pomoću tih podataka možemo zamisliti kako će klimatske promjene preoblikovati životni okoliš, krajolik i geografiju Europe 2050. Tako možemo i predvidjeti kako ćemo se sve morati tomu prilagoditi. Zagrijavanje kontinentalne Europe veće je od globalnog prosjeka. To znači, na primjer, da će uobičajeno ljeto oko 2050. biti vruće, pa čak i vrelo za stanovnike Mediterana, jer se očekuje mnogo snažnije zagrijavanje na jugu Europe nego bilo gdje drugdje u Europi, za oko 1 stupanj Celzijev više od globalnog prosjeka. U južnim krajevima smanjenje oborina i povećanje isparavanja ubrzat će progresivno isušivanje tla. S pozitivne strane, povećanje sunčevog zračenja na površini moglo bi dovesti do povećane proizvodnje solarne energije. Iako će klima na Sredozemlju općenito postati suša, ta bi regija mogla osjetiti i znatno intenzivnije jesenske oborine. Cijela Europa bit će podložna duljim i ekstremnim toplinskim valovima, a epizode poput one 2003. postaće do 2050. sve učestalije. U Andaluziji, na primjer, svakog ljeta bit će više od 20 dana kad će temperature prelaziti 40 stupnjeva Celzijevih. Čak i u sjevernim krajevima poput Njemačke moglo bi biti nekoliko dana u godini s temperaturama iznad 35 stupnjeva Celzijevih. Zimi će se posljedice globalnog zagrijavanja najjače osjećati u sjeveroistočnoj Europi. Bit će manje dana s mrazom u dolinama, a snježno razdoblje će se skratiti. Zbog smanjenja snježnog pokrivača, zajedno sa zagrijavanjem Arktika, sjeverni dio Europe pretvorit će se u pravo žarište globalnog zatopljenja. Klimatske promjene događaju se brže u planinama nego u okolnim ravnicama, a zagrijavanje će se najviše osjetiti na višim nadmorskim visinama. Zimski sportovi u planinama potpuno će se promijeniti na nadmorskim visinama nižim od 1500 metara, gdje će snijega biti sve manje. A što je s kišom? Možemo očekivati razdoblja s intenzivnijom i učestalijom kišom, koja bi u nekim krajevima mogla povećati rizike od poplava. Što se kontinenta u cjelini tiče, promjene u količini kiše stvorit će velike kontraste, s mnogo više kiše zimi na sjeveru i mnogo manje kiše ljeti na jugu. To će stvoriti promjenjivu prijelaznu zonu, koja će presjecati Europu na 2 dijela. Klima će se u našim gradovima također promijeniti. Promjene će naglasiti i fenomen urbanih toplinskih otoka, zbog kojega su temperature u gradovima više nego na selu. Europske metropole doživjet će velike klimatske poremećaje tijekom ovog stoljeća.
Samo zamislite da će londonska klima 2050. biti više nalik na klimu u Barceloni 2000. godine, a da će Parižani imati klimu današnjeg Istanbula. Takvi veliki poremećaji klime u Europi naglašavaju važnost naših postupaka kojima bismo smanjili emisiju stakleničkih plinova, budući da će iduća desetljeća imati najjači utjecaj na buduću stabilizaciju klime. Dakle, dok kao globalna zajednica radimo na smanjenju emisije stakleničkih plinova, Evropljani, jednako kao i stanovnici drugih dijelova svijeta, morat će lokalno prilagođavati svoj način života klimatskim promjenama. A projekcije za 2050. godinu, koje su izradili znanstvenici, bit će ključne za pronalazak pravih strategija prilagodbe naših društava kako bismo zajednički mogli graditi budućnost.